S novim mjerama traži se i odgovornije ponašanje građana, a što ako za to ne bude sluha? Upravo po te odgovore idemo do Leone Šiljeg. Leona, jesu li onda u planu korona redari? Mogli smo danas puno čuti o korona redarima i to da jedan korona redar pazi na 50 osoba. Moj gost je Damir Trut, pomoćnik ministra. Za početak, jesu li u planu korona redari i što bi točno oni radili? Da, korona redari su jedna od mjera koji su propisani preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Korona redari su osobe koje vlasnici objekata odrede i njihova zadaća je provoditi mjere Hrvatskog zavoda za epidemiološke mjere Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Kada ih možemo očekivati onda? Pa oni su dužni određivati ih već od sutra, znači od kad kreću ove nove mjere, nove preporuke. Znači svaki objekt koji ima više od 50 osoba, na svaki 50 osoba mora imati jednog korona redara. Danas je zapravo prvi dan s novim mjerama. Kakva je situacija na terenu? Pa situacija je uredna, ok. Znači, po onome što sam dobio izvješće od inspektora civilne zaštite koji su na terenu, a danas su imali 258 nadzora, iz tih 258 nadzora je 16 mjera, znači 16 kršenja. Ta kršenja su nepridržavanje razmaka i nenošenje na pravilan način maske u objektima. Je li bilo ikakvih kazni? Samo upozorbe usmene. Kad govorimo o kaznama, tko uopće može dobiti kaznu? Kaznu mogu dobiti svi oni koji krše mjere koje su propisane, a koje su određene odlukom stožera civilne zaštite. Kazna za nenošenje maske ne postoji? Kazna za nenošenje maske postoji, jer je to jedna od odluka da se maske moraju nositi. To je odredba, to je odluka i nadzire se odluka, znači provođenje odluke o nošenju maske. Što u restoranu ako gosti odbiju nositi maske? Pa, znači za svaki objekt je zadužen vlasnik objekta ili onaj koji je odgovoran u tom objektu. On mora organizirati provođenje svih mjera, svih zaštitnih epidemioloških mjera u svom objektu. Znači, on mora osigurati ili da osoblje i isto tako i gosti nose masku, ako ne, mora ih zamoliti da izađu iz svog objekta. A što ako to ne učine? Ako to ne učine, onda će kaznu snositi vlasnik objekta, to jest onaj koji je odgovoran za objekt. O kojim kaznama je riječ? Pa kazne postoje, one su propisane zakonom. Je li se razmišljalo o kažnjavanju i fizičkih osoba, a ne samo pravnih? Pa sad u ovom trenutku nismo o tome raspravljali, nego idemo na ovakve. Ali prvenstveno sve ovo nije radi kažnjavanja, sve ovo radimo radi i edukacije i radi podizanja odgovornosti svih nas da se ponašamo onako kako treba se ponašati sukladno epidemiološkim preprekama i da zaštitimo jedni druge. Uvijek se da s tim mjerama upozorenja, dakle kazne za sada nisu izgledne. Pa kazne nisu cilj, niti jednom trenutku nama kazne nisu bile cilj, nego potaknuti građanstvo, stanovništvo da se ponaša sukladno epidemiološkim preporukama. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo, čuli smo već od sutra, trebali bismo vidjeti i onda korona redare na djelu. Hvala i našoj Leoni Šilji koja nam se uključila s gostom.